da li sam ja kako benčam 100 kila? Znači ako dižem 100 kila u benču, a težak sam 80 kila. I da i ne. Znači za razliku od prosječnog muškarca si Superman. Jer malo broj ljudi može benčati 100 kila. Isto ako možeš napraviti 10 zgibova. Ali usporedbi sa nekim natjecateljima u powerliftingu, znači žena od 50 kila benča više od mene. Ako ja benčam 100 kila. Tako da ne trebate biti nezadovoljni, ali ne trebate biti ni zadovoljni. Šta to znači? Često puta vježbači kažu 100 kila benčam pa to sad loše, ja sam slab. Realno si Superman za prosječnog čovjeka, za prosječnog muškarca. S druge strane, često puta misle da su prejaki. Ja benčam 100 kila, ja sam zvijer. Žena od 50 kila benča više od toga. Muškarac od 80 kila koji se bavi powerliftingom, vjerojatno benča 200 kila. Tako da kažem, sve je to relativno. Tako da s jedne strane si super jak, s druge strane usporedbi s nekima pitanje da li ćeš uopće doći do tog nivoa. Tako da trebaš gledati na to na taj način i na taj način ćeš osjećati normalno i zadovoljno.